Ja sam uvjeren da stadiona neće biti dok je gospodin Tomašević ovdje, a sve ove nekakve izlike ili nekakva opravdanja da je to zemljište crkveno ovako, onako, da nema dozvole, mislim da je to samo hvatanje magle, da je to gubljenje vremena i da on, ukoliko želi i platforma Možemo, mogu već u četvrtak na Skupštinu grada Zagreba dati odluku koju ja vjerujem da će oporba kompletna prihvatiti, a i dobar dio njihovih ljudi koji su u Skupštini, koji se osjećaju, bar tako su meni rekli, kao Dinamovci. Međutim, ovdje je porazno da Zagreb kao istinska metropola u Hrvata nema jedan stadion, jedan objekat koji bi tom Zagrebu dao dimenziju više, ako hoćete u kulturološkom, svakom drugom smislu, i ovo je jedino sramota i grada Zagreba, ali i aktualne hrvatske politike. Mi samo želimo da Dinamo dobije konačno od grada, od crkve, one papire koji su potrebni, neka crkva izda u najam direktno Dinamo. Mi smo tu da to želimo promovirati i reći, neka crkva da Dinamo. Sve da daje gospodinu Tomislavu Tomaševiću, sad će njemu zemljište. On nije ni sportaš, ni nogometaš, nikakva organizacija on nije. On je samo gradonačelnik koji je danas, sutra možda neće biti prolazan, a Dinamo je vječan.